Ako volite priče, udobno se smjestite. Načulite uši, otvorite oči i u tvoje srce će čarolija doći. Pročitat ću vam priču Vještica Štrigica. Vještica Štrigica je glazbenica. Svake noći svira gitaru, klavir, violinu, harmoniku i saksofon. Vještica Štrigica je jako gladna. Uzima kruha, malo sira, mnogo mlijeka, pile, mnogo sira, tortu i slasno doručkuje. Budući da je vrlo uredna, odmah pere šerpu, tanjir, zdjelu, nož, viljušku, kašiku i očisti stari šporet. Vidite kako je vrijedna. Vještica Štrigica je veoma tašta. Ima ljubičastu haljinu, zelene pantalone, prugasti veš, bluzu, jaknu, kaput. Ma sve po najnovijoj modi, ali to nije sve. U zelenoj škrinjici koja je nekad pripadala njezinoj baki, ona ima zlatnu ogrlicu, zlatni prsten, naušnice i jednu narukvicu. I to sve nosi kad izlazi. Vještica Štrigica rado obavlja poslove u vrtu. Ona ima radilicu, ima jednu krampicu, ima jedne grablje, jedne civare, jednu zaljevalicu i jedno strašilo. Strašilo da tjera ptice. Vještica Štrigica ubere jedan lijepi grozd, jednu tikvu, jabuku, krušku. Zatim ispeče kruh. Napravi sladoled, jer danas joj dolazi prijatelj u posjet. Vještica Štrigica je nedavno pretvorila Ivanovog učitelja u Jelena. Od tada su veliki prijatelji. Sa svojom šarenom maramom, svojim kratkim hlačama, svojim šeširom, Ivo izgleda baš veselo. Vještica Štrigica reče: abrakadabra, abrakadabra, zavrti zvrk, robot, loptu, panj, kocku i bojice. I sve to poče da leti po sobi. A Ivo se divi i ne može da se načudi. Simsalabim! I već je Vještica Štrigica pretvorila ribu iz akvarija u klovna, pticu iz kaveza u kišobran. Od Vještice Štrigice sada postade leptir, muha, vilinski konjic, zatim zebra, pa slon, pa lav. Brr, Ivo poviče: budi opet Vještica. Hop! I evo je. Noć je, mjesec i zvijezde svijetle na tamnome nebu. Vještica otprati Ivu na metli do njegove kuće. Do sutra, Ivane, Vještice Štrigice, do sutra. I tako se Ivan i Vještica Štrigica pozdraviše. Čiča miča, gotova je Vještica Štrigica, naša priča.